Većina ljudi ovo nikada neće shvatiti. Proći će kroz život misleći da biti pametan znači pamtiti činjenice, citirati knjige ili imati sve desetke. Ali duboko u sebi znaš da nešto tu nije kako treba, jer si vidio ljude s diplomama kako prave glupe odluke, ljude s visokom inteligencijom kako pucaju pod pritiskom i pitao se, ako su tako pametni, zašto stalno griješe i prave takve gluposti? Evo istine. Biti pametan ne znači znati više, već gledati drugačije, razmišljati na način na koji većina ljudi nikada ne pomisli. Danas ćeš naučiti kako ovih 5 mentalnih promjena ne čine samo da budeš pametniji, već i opasno efikasan, tip osobe koja uđe u prostoriju i promijeni cijelu atmosferu. Bez ega, bez hvalisanja, samo mirna, tiha snaga. Prvo, ne raspravljaj se da pobjediš verbalni nagon ili da dokažeš da onaj drugi nije u pravu. Umjesto toga, pitaj da shvatiš i razumiješ. Većina ljudi se svađa kao da su u sudnici, žele pobijediti, dokazati se, dominirati. Pametni ljudi ne igraju tu igru. Njima nije cilj pobjeda, već razumijevanje. Pitaju, šta te navodi da tako misliš? Šta zapravo želiš postići? Jesi li razmislio o ovom drugom uglu? Kako ja mogu pomoći u ovoj situaciji u kojoj se ti nalaziš? Ostaju smireni, radoznali i zato što ne napadaju, ljudi se otvore. A kad se ljudi otvore, istina izađe na vidjelo. To je trik, ne moraš pobijediti ljude, trebaš ih razumjeti. Tako se mijenjaju pravi umovi, to pametni ljudi zaista rade. Drugo, ne opsjedaj trenutak, sagledaj cijeli sistem. Koristi perspektivu, a zaboravi percepciju. Većina ljudi tretira neuspjeh kao kraj. Pogriješe na prezentaciji i sve im se sruši. Bivaju odbijeni i zatvore se. Jedan loš trening i odmah misle, ja sam bez veze. Pametni ljudi to ne shvataju lično, čak to ne zovu neuspjehom. To je za njih podatak. Pitaju, šta je dovelo do ovoga? Koji obrazac me doveo ovdje? Šta mogu promijeniti i ponovo pokušati? Život tretiraju kao sistem, a ne kao špansku sapunicu. Kad dovoljno odmakneš, ništa nije konačno, sve je samo povratna informacija. Tako pametni ljudi rastu, uče brže jer ne gube vrijeme na samosažaljenje. Previše su zauzeti podešavanjem sistema. Treće, filtriraj sve kroz jedno jednostavno pitanje. Je li ovo pod mojom kontrolom? Većina ljudi se nervira zbog stvari na koje ne može uticati. Posao, sigurnost firme, saobraćaj, tračevi, tuđe mišljenje, vijesti. Što više pokušavaju postaviti kontrolu nad onim što je van njihovog domena, to su više iscrpljeni. Pametni ljudi ne troše energiju na to. Pitaju, mogu li ja ovo kontrolisati? Ako mogu, djeluju. Ako ne mogu, puštaju. Idu dalje. Ne upadaju u vrtlog, presjecaju buku. Ona smirena energija koju vidiš kod uspješnih ljudi dolazi iz nemilosrdnog fokusa, a taj fokus dolazi iz kontrole. Ne nad svijetom, nego nad samim sobom. To je prava tiha snaga. Tiha voda, brijeg ruši. Četvrto, osjećaj se ugodno u tišini. Jesi li primijetio koliko se ljudi osjećaju neugodno kad nastane tišina? Požure da je popune šalama, raspravama, bukom, bilo čim. Kažu neugodno i glupo kad je tišina. Pametni ljudi vladaju tišinom. Više slušaju nego što govore, puste trenutak da diše, ne prekidaju, promatraju. Zašto? Jer onaj ko najmanje priča, često najviše zna. Što si manje reaktivan, to si moćniji. Tišina je snaga, tjera ljude da se približe, otkriva ono što glasni ljudi promaše i najvažnije, držite u kontroli. Peto, ne reaguj, posmatraj. Neko kaže nešto glupo, neumjesno, bezobrazno. Većina ljudi odmah plane. Život baci problem, većina paniči. Pametni ljudi zastanu, udahnu, promatraju, izračunaju. Taj mali trenutak pauze daje im prednost, uvid, jasnoću. Reagovati je lako, ali posmatrati je moć. Kad zastaneš, vidiš ono što drugi ne vide, postaješ smiren u haosu i to te čini nezaboravnim. Ne treba ti doktorat,
Ne moraš biti najglasniji, čak ni najbrži. Samo promijeni način razmišljanja. Pitaj umjesto da se svađaš. Sagledaj širu sliku umjesto da paničiš. Fokusiraj se samo na ono što možeš kontrolisati. Prigrli tišinu. Posmatraj prije nego što reaguješ. Slušaj da razumiješ, ne da čuješ pa reaguješ. To je prava vještina koju većina nikad ne savlada. Većina će i dalje žuriti, pretjerano reagovati i trošiti svoju snagu. Ali ti, ako počneš graditi ove mentalne navike sada, nećeš se samo osjećati pametnije. Bićeš pametniji, smireniji, oštriji, neuzdrman. Pitaj da otvoriš perspektivu, slušaj da razumiješ, ne da reaguješ. Ako te ovo dotaklo, nemoj samo scrollati dalje. Lajkuj video. Napiši u komentaru tiha snaga uma ili hashtag mudrost. Da znam da si među onih 10% koji gledaju video do kraja i pretplati se jer je ovo tek početak otključavanja pravog tebe. Pusti neka svijet juri za bukom. Ti si ovdje da izgradiš tihu snagu kroz mudrost života. Vidimo se u sljedećem videu.